Svaki čovjek je jedna zvijezda u svemiru koja ima vlastiti sjaj. Djeca znaju kako se nasmijati punim srcem. Njihovi glas svuda poznat i daleko se čuje. No oni ponekad nisu toliko snažni pa ne uspijevaju doći do srca svake osobe. Govorimo glasnije, možda će nas čuti. Sadako su svaki simboli stradanja ljudi od atomske bombe. Uz toliki napredak čovječanstva uspjeli smo okrenuti znanost protiv samih sebe. Sadako je kao 4-godišnja djevojčica ozračena kada je na Hirošimu bačena atomska bomba. 10 godina kasnije posljedice su postale vidljive. Sadako je oboljela od posljedica gama zračenja. Njezin je život iz igre postao danonoćna borba za opstanak. 1000 ždralova bili su ulaznice za novi život. Život bez boli. No Sadako nije uspjela. 990 ždralova nije bilo dovoljno. Zatvaraš se u svoj mali svijet koji više ne raspoznaje osmijehe. Kada zaklopiš oči, vidiš samo strah. Strah te vuče kroz hodnike patnje, potoke suza, stotine besanih noći. Zvukovi u glavi još su glasniji. Makneš ruke s ušiju, u nadi da se svijet stišao. Ali svi samo postaje glasniji i glasniji. I kad je sve oko tebe tiho, u tebi je još buka. Ne možeš je stišati. Ne možeš od nje pobjeći. Hodaš kroz tu glasnu tišinu koju samo ti čuješ. Tišina se proširila i vrijeme je stalo kako bi odali počast onima koji su svoju bitku sa svijetom izgubili. Doći će vrijeme u kojem ćeš se smijati, u kojem ćeš izaći na ulicu gdje će te zagrliti sunce. Ulovit ćeš loptu punu veselja i nosit ćeš je kroz život. Svaki čovjek je jedna zvijezda u svemiru koja ima vlastiti sjaj.